Da bih ja rekao svoj životopis, bilo bi potrebno jedno 10 romana po jedno 200 stranica. Ja sam Vlado Marušić, ko me ne zna, sin od Stanka i Ive Marušić, oboje su pokojni, rođen sam 8.6.1961. u Mokrom. Osnovnu školu sam završio u Mokrom, a gimnaziju ovdje na Širokom Brijegu, koja se nalazi iza mojih leđa. Odmah po završetku gimnazije 1980. odlazim u JNA, gdje sam služio tu JNA. Nakon toga nastavljam fakultet pravni koji sam upisao prije JNA i dobijam zvanje pravnika. Nakon toga počinje Domovinski rat. Uključujem se u njega i to je najčasnije period mog života. Ništa drugo se ne može usporediti s Domovinskim ratom. Aktivan sam u borbenim postrojbama mješovito raketno topničkog diviziona od 18.9.1991. i gdje ostajem u borbenim postrojbama do 22.4.1996. dakle do prestanka neposredne ratne opasnosti. U tom periodu bio sam dakle sudionik mnogih akcija mješovito raketno topničkog diviziona Kruševo, Vrdi kod Mostara, Salakovca. Nakon toga bio sam i pripadnik druge gardijske profesionalne brigade kraće vrijeme. Nakon toga dolazim u policijsku upravu Široki Brijeg na poslove 95. na poslove djelatnika za kontrolu stranaca i kao takav civil odlazim u borbene operacije kada se radio Mrkonjić grad, gdje je poginuo Andrija Matijaš Pauk i gdje ostajem sa pripadnicima policijske uprave do samog završetka rata neposredne ratne opasnosti 22.4.1996. godine. U policijskoj upravi Široki Brijeg ostajem do 2003. koju napuštam svojevoljno iz razloga nešto me je netko izbacio, što zlobni komentatori pišu, iz policije, već svojevoljno iz razloga što je došla ćirilica na naše terene Hrvatske. Ja sam u rat išao poradi toga da se nikada više zvijezda petokraka ne spominje i ćirilica. Međutim, nisam ostvario to. I kad je došla ćirilica, ja to nisam mogao podnijeti. Napustio sam policijsku upravu Široki Brijeg iz razloga što nisam mogao podnijeti dokumente na ćirilice. Smatram, svaki narod u Bosni i Hercegovini ima pravo pisati, koristiti svoje pismo, govoriti svojim maternim jezikom. To Hrvatima je nametnuta ćirilica, ona njima apsolutno ne treba i nikomu ne nedostaje. Nakon policije osnivam agenciju za pravnu pomoć u Širokom Brijegu, gdje sam upoznao mnoge probleme vezano za sve grane prava, kaznenog, prekršajnog, obiteljskog, imovinsko-pravnih odnosa, za strance, kontrole stranaca, stjecanje državljanstva, gospodarska pitanja, tako dalje. Da mi nijedno pitanje nije strano. Na prijedlog vlade županije imenuju me VD direktor bivše društveno poduzeće Novogradnja za naslo. To je bilo 2006. godine, gdje ostajem do 2010. kao VD direktor Novogradnja za naslo, gdje sam riješio radnopravni status 55 bivših djelatnika te firme Novogradnja za naslo, gdje su svi dobili otpremnine i uvezan je radni staž od konca 95. godine do 5.5.2000. godine sukladno zakonu o radu. Nakon toga perioda ne radim nigdje, nisam nigdje uposlen. Pojavljuje se jedna udruga u Ljubuškom koja se zove Udruga zaboravljenih branitelja. I oni mene predlože za tajnika Udruge zaboravljenih branitelja 2013. godine u Širokom Brijegu, podružnica Široki Brijeg. I postanem tajnik i upoznajem probleme branitelja. I kao tajnik budem do 2015. godine, gdje budem izabran za predsjednika Udruge zaboravljenih branitelja Županije Zapadno-Hercegovačke. Nakon čega se borimo diljem Bosne i Hercegovine za stjecanje prava branitelja, braniteljski dodatak i ostala prava diskriminiranih branitelja. Bile su to ogromne borbe, blokade, granica i tako dalje, to ljudi znaju. Da bi 2018. naša udruga promijenila naziv i nazvala se Udruga razvojačenih branitelja Županije Zapadno-Hercegovačke, gdje ostajem do dana današnjeg na čelu te udruge. Dakle, cijeli smisao mog života svodi se na jedno. Da pomažem obespravljenim ljudima, poglavito braniteljima, koji su po meni najčasniji sinovi države Bosne i Hercegovine i svake države. Njih je nemilosrdni sustav bacio na koljena.
A fino je rekao prorok Sirah, nema gore stvari, gore situacije za jednu državu ukoliko joj branitelji žive i umiru u oskudici. Međutim, u Bosni i Hercegovini branitelji žive i umire u oskudici, što se nije smjelo dogoditi nikako. Ja stojim pred vas, pred vama svima i gledam vas u oči. Borio sam se i borit ću se za branitelje da dobiju svoju zaslužena primanja iz rata poslovnog sudjelovanja u ratu, po mjesecu sudjelovanja. I nikad dok sam živ, ja i moji ljudi, nećemo prihvatiti takozvanu egzistencijalnu novčanu naknadu koja je usvojena u federalnom parlamentu i u županiji Zapadno Hercegovačke, jer je ona diskriminirajuća i ponižavajuća za istinske branitelje. Dakle, idemo dalje u borbu za branitelje, a isto tako idemo dalje u borbu za mjesto gradonačelnika Širokog Brijega. Nemojte misliti da ću zaboraviti branitelje ukoliko i postane gradonačelnik Širokog Brijega. Dapače, još ću im više pomoći. U ovom trenutku mi nije interesantan gradonačelnik grada Širokog Brijega Miro Kraljić, već mi je interesantna gradska vlast koja vlada u gradu Širokom Brijegu. A njima zamjeram sljedeće: netransparentnost, nefunkcionalnost, nekonzistentnost, neprincipijelnost i nedosljednost. Dakle, u tim svim stavkama sadržani su svi problemi Širokog Brijega i kao budući gradonačelnik Širokog Brijega, ukoliko to postanem, radit ću na tim pitanjima. Dakle, to preporučam građanima da prihvate s moje strane te stavke, znači transparentno trošenje sredstava, funkcionalna gradska uprava, konzistentnost, dosljednost, principijelnost u svim programima, planovima koje ću ja predložiti kao izvršna vlast, zakonodavna vlast i gradskom vijeću grada Širokog Brijega. Prvo stvar koju bi činio je, sačinio bi pravilnik o namjenskom trošenju proračunskih sredstava, jer javni novac mora biti transparentan, dostupan građanima koji plaćaju svoje usluge gradskoj lokalnoj upravi. Dalje, broj 2. Sačinio bi listu prioritetnih infrastrukturalnih projekata u gradu Širokom Brijegu i svim mjesnim zajednicama. Broj 3. Sačinio bi spisak svih žitelja grada Širokog Brijega i mjesnih zajednica sa njihovim prioritetnim potrebama. Dakle, kolika su im primanja, od čega žive, kako žive, kako bi u svakom trenutku grad Široki Brijeg znao preko predsjednika mjesnih zajednica koje su to prioritetne potrebe građana Širokog Brijega i njegovih mjesnih zajednica. Dalje, želio bih dobiti neke odgovore na neka pitanja kao gradonačelnik. To sam uvrstio među prioritete. Želio bih znati što je učinjeno sa bivšim prostorom duhanske stanice koja je devastirana, uništena, zapaljena. Što grad s njome namjerava, koji su planovi, dokle se došlo, točno izvid dokle se došlo. Želio bih znati odgovor na pitanje koje muči mnoge građane Širokog Brijega. Što se radi na Viškoj Glavici, ko radi, izvor financiranja, izvor sredstava i zašto nema nikakve oznake ko šta radi, kako radi s rokom izvođenja radova. Želio bih znati odgovor, ja kao budući gradonačelnik, građanin Širokog Brijega, što je sa kolektorom otpadnih voda, svi znamo kad je započet projekat, svjedoci smo, svaki dan prolazimo tuda kako je to sve porušeno, kako neki bagari nešto rade. Želimo znati odgovor kakve su namjere, izvor financiranja, da li se to može završiti. Želio bi završiti deponiju gradskog i prigradskog otpada. Ako nije mogućnost grada Širokog Brijega da riješi deponiju gradskog i prigradskog otpada, da u suradnji sa nekoliko općina i gradom Ljubuški se iznađe rješenje kvalitetno spalionice ili deponije smeća, a ne da naši gradovi i općine smeće odvoze u neke općine druge u Bosni i Hercegovini, što se masno plaća. Dakle, i tu tražim odgovor transparentnog trošenja novca, ko plaća, kako plaća i koliko plaća za odvoz smeća, a to može se uraditi na nivou županije, tvrdim odgovor. Puno je tu stvari koje muče
građane, stanovnike Širokog Brijega, pa da ne zaboravimo, neke mjesne zajednice nemaju živu vodu dovedenu. Postoje projekti odavno. Svi znamo kakve su neuvjetne prometnice u naša sela udaljenije. Da je to žalostno, a smatram opravdano kako sredstava ima dovoljno u gradu Širokom Brijegu. Ukoliko postanem gradonačelnik, tvrdim vam da ću ovo sve ostvariti, jer ne treba puno sredstava, samo je u pitanju transparentnija raspodjela sredstava koja je sadržana u jednoj točki mojih programa, dakle izrada pravilnika o namjenskom trošenju proračunskih sredstava, i u njoj je sve sadržano, u njoj sve stoji. Za gradonačelnika grada Širokog Brijega sam se kandidirao isključivo iz razloga što smatram da je bavljenje politike izuzetno častan i odgovoran i pošten posao u svojoj izvornosti, i da je on praktično identičan svećeničkom pozivu. Svećenici se staraju o duhovnom zdravlju ljudi, dok političari se više bave materijalnim stvarima. Najgore je što 85% političara u Bosni i Hercegovini se samo bore za svoj vlastiti probitak, dok najmanje 85% ljudi u Bosni i Hercegovini, Širokom Brijegu, gladuje, što je paradoks nad paradoksima. Kandidirao sam se iz razloga da dokažem ljudima da nismo svi oboljeli od štokholmskog sindroma, što znači da onaj ko je godinama sustavno ponižavan i ugrožavan, konačno počinje pravdati svog tlačitelja, a svi znamo tko je naš tlačitelj. Kandidirao sam se iz razloga da ljudima u Širokom Brijegu, djeci, omladini, umirovljenicima, nezaposlenim, braniteljima, vratim osmijeh na lice, jer primijetili smo da od završetka rata do danas u Širokom Brijegu vlada neka sumorna atmosfera, nezadovoljstvo, egzodus naših mladih. Kandidirao sam se iz razloga da zaustavim ove negativne tendencije, procese iseljavanja naše omladine, naših branitelja, naših roditelja čak u treće zemlje. Kandidirao sam se da konačno stanemo u kraj svim nepravilnostima, nepotizmu, korupciji koja vlada ne samo u Širokom Brijegu, već u Bosni i Hercegovini, koja ne sliči na državu, ni slovo D ne sliči na državu. A taj predsjednik Bosne i Hercegovine dobrim se dijelom može preslikat u Široki Brijeg, iako je Široki Brijeg prema svim indikatorima kao vodeći grad u federaciji po nekim gospodarskim pokazateljima. Međutim, ako je Široki Brijeg po nekim pokazateljima vodeći grad u Bosni i Hercegovini, među vodećim gradovima, kakvi su drugi? Čvrsto vjerujem kako grad Široki Brijeg zaslužuje neku drugu političku opciju, pa barem da se vlast dijeli. Cijeli život se borim za to da jedna stranka ne dobije apsolutnu većinu u gradskom vijeću ili bilo kojoj skupštini ili u parlamentu Bosne i Hercegovine. Jer ukoliko se to sustavno događa više godina, to prelazi u jednoumlje protiv čega se cijelo biće demokratsko bilo kojeg stanovnika Bosne i Hercegovine bori. Ja čvrsto vjerujem da će na ovim izborima isplivati na površinu neke stranke desne provinijencije koje će dobiti određen broj glasova, tako da će HDZ Bosne i Hercegovine biti primoran dijeliti vlast. Među tim manjim strankama računam da će biti i neki glas od stranke HKDU Hrast, koju ja zastupam, i gdje smo skrojili listu od 10 nekompromitiranih ljudi, iskrenih česti, od kojih je 6 muškaraca, i zanimljivo, svi su razvojačeni branitelji, članovi udruge razvojačenih branitelja, i 4 žene, za koje odgovorno tvrdim da su svi česti, pošteni ljudi, i nikad nitko od njih nije obnašao nikakvu funkciju nigdje, niti je bio zastupnik nigdje. Dakle, ovi izbori će pokazati da li građani stanovnici Širokog Brijega žele promjene ili ne žele. Ukoliko ne žele, to opet nek bude njihov problem. A ukoliko žele, napravit će krupnu stvar. Ukoliko daju podršku ovim strankama koje sad izlaze, ja ne preferiram nikoga, a ukoliko prepoznaju među našom listom 10 čestih ljudi i mene kao gradonačelnika, oni mogu dati svoj glas. A dakle, sve na temelju referenciji koje posjedimo ja i gospodin Miro Kraljević i naši kandidati na listama. A što su konačno reference? Po čemu se mjeri vrijednost čovjeka? Da li je to stručna sprema ili njegove ljudske kvalitete? Ja opravdano držim kako su to ljudske kvalitete, i ljudskim kvalitetima neka građani, stanovnici
Širokog Brijega i mjesnih zajednica procijene na dan izbora. Za parlamentarne izbore u Bosni i Hercegovini izlaznost glasača u Širokom Brijegu zapadnoj Hercegovini je otprilike 40%. Za lokalne, općinske, gradske izbore izlaznost je 30%. Dakle, ostaje njih 60 do 70% koji ne izlaze na izbore. I ti glasači koji izlaze na izbore u pravilu su najglasniji u kritiziranju onih koji dođu na vlast. Umjesto da su došli na izbore i poništili svoje glasačke listiće, ispunili svoju građansku dužnost, niko im ne sugerira što će učiniti sa svojim listićem, ali su dužni u obvezi izići na izbore da bi malo poremetili sustav naopakih vrijednosti koji vrijedi u Bosni i Hercegovini, jer ova vlast u Bosni i Hercegovini spuštena na niže razine vlada preko 25 godina na temelju manje od 30% glasača, odnosno 40%. To što raznorazni emisari stranke HDZ-a Bosne i Hercegovine prije svakih izbora šalju svoje emisare po ugostiteljskim objektima, institucijama i govore, plasiraju teze kako su svi isti, to je problem opet tih glasača koji ne izlaze na izbore. Niko ih nije kriv što povjeruju u te laži, te gnusobe tih emisara, jer nisu svi isti, ne mogu biti svi isti. Postoje principijelni, dosljedni ljudi koji nikada neće prodati dušu vragu svom i uvijek će učiniti bolje. Ja to tvrdim životom. Nikad se u životu nisam prodao nikome, niti ću se ikada prodati. Poštovani glasači, ukoliko smatrate da sam ja taj koji će nešto učiniti, promijeniti nabolje, vi slobodno meni dajte glas. A ukoliko smatrate da nisam to zaslužio, vi dajte glas vašem dosadašnjem gradonačelniku Miri Kraljevića i kako god odlučite, bit će vam. Hvala lijepo.